Astroanaliza za 25. marta 2021. godine Astrolog Jovana Milekić mjesec ove noći nalazi u drugoj dekadi lava, odakle je lagano napušta opoziciju sa Saturnom iz Vodolije. Mjesečeva opozicija sa Saturnom je slika blokade, sankcija su životu, ljubavi, sreći. Ovo je aspekt koji govori o ogromnoj ljubavi za životom, radošću onom vedrijom stranom svijeta, potrebi da se zablista punim sjajem, da se oživi, druži, pokaže najbolje izdanje nasuprot ograničenju, uvrnut o ideji koje ima za cilj sputavanje pređašnje navedenog. Ovo je i pritnja životu, promocija, blokade kao nove normalnosti, čuj nove normalnosti, kao da smo do te mjere poremetili da moramo uvoditi novu normalnost. U istinu, nekadašnje teško mentalno iščešenje protiv da se otuđimo i zaštitimo i tako zaštićeni uživamo u svojoj samoživosti i činjenici da egzistiramo, pa još da na tome zahvalimo. Mo možda, ali malo nikada, i Kaligula je konja vodio u senat, ali konji ipak ne postaroše senatori do dana današnjeg. Ima nade i nismo izgubljeni u pokušaju da živimo novo normalno. Mjesec u lavu nas vodi kao stvarenju planova za pozicijom, a u tome nam danas pomažu osobe od autoriteta, budući da je mjesec u lavu i trigonu sa svojim dispozitorom, suncem iz ovna. Tu je i Venera, pa nije isključena podrška žena na tom putu, ali ne bilo koji žena, već oni spremni da se uhvati u koštac sa živim iza Zovima, preskoče ih i postave standardne. Na poslovnom planu da pogoduje svim poslovima koji se tiču medija, novih tehnologija, scene, javnosti, kao i poslovima vezanim za njegu ljepote, trgovinu, luksuznim proizvodima i sl. Sa mjesecom u lavu ne razmišljamo o troškovima. Pratimo instikt i častimo koga osjetimo da treba. Mjesec u lavu ulazi u seksil sa Marsom iz blizanaca, što će donijeti uspješne akcije u oblasti marketinga, komunikacije, je poslova vezani za putovanja automobilsku industriju i slično. Današnje poslovne akcije će se odvijati u više smjerova i bit će uspješne, što će vratiti Alan u poslovne krugove. Ono na što se treba obratiti pažnja su papiri, ugovori jer Merkur u ribama u kvadratu sa Marsom iz Blizanaca govori o malverzacijama, obmanama, nepoštovanju pređašnjim dogovora, greškama, što slučajnim, što tenzencioznim. Problem može biti i u komunikaciji sa drugima. Nesporazumi su sastavni dio Merkurovog kvadrata sa Marsom, a tu su i teškoće u saobraćaju, kao i sa sredstvima komunikacije, tehnikom i automobilima. Oprez je neophodan. Merkuru ribama u kvadratu sa Marsom iz blizanaca, govori o ratu uvjerenja, konfrontaciji stavova, teških riječi, koje se dugo zadržavaju i gutaju, a koje prijete da izlete napolje brzinom svjetlosti. Mars ide ka konjukciji sa sjevernim mjesečevim ču što donosi probleme sa glavoboljom, povrede, ekstremiteta, glave, opekotine i sl. Obratite pažnju, posebno vi drage dame, o tome kome ovih dana dopuštate da vam radi o glavi, bilo da je riječ o frizeru, kozmetičaru, šminkeru, sada su greške učestale. Na globalnom planu Marsu konjukciji sa Rahuom donosi probleme liderima, mlađim muškarcima kao i nasilje uzrokovano sokovom stavova. Na emotivnom planu nas je mjesečeva opozicija je sa Saturnom iscrpila, učinila sjetnim, bijesnim uslijed silnih nemoći. Ovaj aspekt danas smjenjuje mjesečev sekstil sa Marsom koji nas budi iz mrti i pokreće novim ljudima, iskustvima, komunikaciji, ali i odlasku na kraći put. Mjesec u lavu u trikonu sa Suncem i Venerom izovna pali ludačke vatre kojima malo čije srce može odoljeti. Vrijeme je za naše najbolje izdanje, reče mjesec u lavu, a Venera iz ovna odgovori, idemo po njih sretno astrolog Jovana Milekić treća dimenzija pretplatite se na naš kanal hvala vam